Evo, ispričavam se još jednom što ste malo čekali. Trebalo je neko vrijeme da se počne priključivati na ovaj sastanak. Evo, ja bih počela. Prvo, hvala svima još jednom što ste se priključili današnjem predavanju, dakle na temu traume i kaznenog djela kao specifičnog oblika traumatskog iskustva. Ja sam Ivana Prović, magistra sam psihologije i pružateljica sam podrške na 116006 liniji. Ovo moje današnje predavanje je dio ciklusa, dakle predavanja Nacionalnog pozivnog centra za žrtve kaznenih djela i prekršaja, a ciklus je dakle na temu rodno uvjetovanog nasilja. Za vas koji možda još niste bili na našim predavanjima, dakle samo bi ukratko predstavila zapravo što točno radimo na... opet? Ne treba mi niko. Čekaj, kaj sad? Hvala. Dakle, ono što radimo, osim što radimo sa neposrednim žrtvama, dakle radimo sa posrednim žrtvama, odnosno dakle, članovima obitelji žrtve i svjedocima. Dakle, na liniji pružamo emocionalnu podršku, pravne informacije, najviše vezano uz prava žrtve i tijek kaznenog prekršajnog postupka, nekakve praktične informacije i također upućujemo pozivatelje na relevantne udruge institucije kako bi im zapravo pružili sveobuhvatnu pomoć. Pozivatelje također informiramo o zahtjevu za novčanu naknadu žrtvama kaznenih djela, kao i dakle pružamo pomoć u samom ispunjavanju tog zahtjeva. Naša linija, dakle 116006 linija, otvorena je 24 sata dnevno, dakle svakim danom, uključujući blagdane i vikende. Linija je također dostupna na hrvatskom i na engleskom jeziku. Što se tiče nekih tehničkih stvari vezano uz današnje predavanje, dakle, prvo bih vas samo zamolila da se preimenujete ako već niste imenom i prezimenom na Zoomu. To nam je bitno zapravo zbog ove popisne liste, dakle, budući da vodimo evidenciju o sudionicima, čisto da znamo da tko je prisustvovao predavanju. Također, kao što ste vidjeli, dakle, predavanje se snima dakle, putem Zooma i streama se putem naše Facebook stranice, tako da ga slobodno možete tu pratiti i također postavljati pitanja tijekom predavanja, dakle postavljati pitanja u chatu. Današnje predavanje je prijavljeno Psihološkoj komori, Komori socijalnih radnika za one kojima je to bitno radi bodovanja. Dakle, na kraju predavanja ćete u chatu od kolegice dobiti link na potpisnu listu gdje ćete moći se potpisati i između ostalog tu će biti opcija, dakle, ukoliko vam je potrebna potvrda o predavanju, odnosno sudjelovanje na predavanju, možete onda samo to označiti pa ćete onda dobiti povratno e-mailom potvrdu od nas. Evo, to je to što se tiče nekih tehničkih uvodnih stvari. Ja bih sada krenula zapravo sa današnjim predavanjem. Dakle, kada govorimo općenito o kaznenim djelima, odnosno žrtvama kaznenih djela, kod njih možemo često uočiti mnogo reakcija koje odgovaraju upravo reakcijama na traumatsko iskustvo. Ono što najviše vežemo uz traumatsko iskustvo jesu recimo kaznena djela s elementima nasilja, dakle nekakav fizički napad, tjelesne ozljede, teške tjelesne ozljede, isto tako seksualno nasilje, silovanje, prijetnje smrću, pokušaj ubojstva, dakle svako kazneno djelo koje uključuje smrt, dakle ili bliske osobe zapravo ili svjedočenje povrede života. Dakle, niz kaznenih djela može biti traumatično iskustvo za žrtvu koja ih je doživjela i u biti većina ima barem neke elemente koje možemo vezati uz, koje inače vežemo uz traumu. Ja ću danas govoriti općenito o kaznenim djelima, ali najviše u biti onima s kojima se susrećemo mi najčešće na liniji, tako da ću se u biti fokusirati na rodno uvjetovano nasilje, što je nekakva generalna tema kojom se bavimo najviše kroz naša predavanja, odnosno dakle nasilje u obitelji i seksualno nasilje. Ono što ću također napraviti prikazati neke specifičnosti, dakle čimbenike takvog oblika traumatskog iskustva koji onda imaju posljedični utjecaj na sam oporavak od traume, odnosno preradu te traume nakon doživljenog događaja. Za početak bih voljela dakle, definirati uopće što je to općenito, dakle traumatski događaj, znači koje su to značajke koje su zajedničke traumama i zbog čega se razlikuju od svakodnevnih stresnih događaja koje doživljavamo dakle, na češćoj razini. Isto tako promjene zapravo u načinu nošenja sa stresnim događajima i sa traumom.
Dakle, ono što je nekakva opisna definicija traume je da je to događaj izvan uobičajenog. Dakle, to je događaj koji je izvan normalnog ljudskog iskustva, iznenadan je i rijedak i često izbacuju osobu iz psihičke ravnoteže, ljudima da teško vratiti se u normalan život i na normalnu neku razinu funkcioniranja nakon što dožive to takvo traumatično iskustvo. Trauma ima emocionalni učinak na gotovo sve ljude koji ju dožive. Djeluje izrazito uznemirujuće na većinu ljudi i povezane su s osjećajem gubitka kontrole i sigurnosti. Tu je naglašen, dakle, taj strah za život ili za tjelesnu ili psihološku sigurnost. Dakle, nekakva glavna karakteristika traume je da je to događaj na koji ljudi nisu spremni. Znači, on se dogodi iznenada, izbaci nas iz takta i s tim se zapravo ljudi puno teže nose nego sa nekim stresnim situacijama. Kada govorimo o žrtvama kaznenih djela, kada god postoji nekakav nadmoćan odnos počinitelja, osoba može osjetiti upravo taj osjećaj gubitka kontrole, znači taj strah za život. Recimo kod prijetnji koje uključuju oružje, prijetnje smrću, bilo kakav fizički napad, bilo kakva kaznena djela s elementima nasilja, silovanja, dakle ovo što sam već spomenula. Univerzalnost je također jedna od karakteristika reakcije na traumatičan događaj. Dakle, za usporedbu, ako pričamo o nekom stresnom događaju, recimo održavanje ovog današnjeg online predavanja s moje strane, dakle, za neke ljude to može biti stresno, za neke ne. Dakle, kod nekih može izazvati neku emociju uznemirjenosti, nepripremljenosti, nesigurnosti ili anksioznosti. Kod drugih, recimo, možda neće nikakve emocionalne reakcije izazvati. Također, dakle, vezano uz takve neke događaje, većina nas ima neke mehanizme kako se nositi sa takvim stresnim situacijama. Znači, možemo razmišljati o onome što nas smiruje, što možemo mi sami napraviti da nam bude lakše, da nam bude bolje. Dakle, na kraju krajeva zapravo i emocije koje doživljavamo u takvim trenucima nisu toliko intenzivne i nisu šokantne zapravo za nas. U biti osjećamo se barem u nekoj mjeri spremno za nošenje sa tim svakodnevnim stresnim situacijama. Za razliku od toga, dakle, za traumatično iskustvo mi nemamo razvijene, većina ljudi nema razvijene mehanizme prilagodbe i nošenja sa situacijom. Znači, na njega nismo spremni i u biti u pravilu se kod svih ljudi javi nekakav oblik reakcije. Znači, reakcije jesu često univerzalne, iako je normalna u biti svaka reakcija na takav nenormalan događaj, ipak postoje neke univerzalne, učestale reakcije koje se javljaju kod svih ljudi koji su doživjeli neki određeni traumatski događaj. Kasnije ću malo detaljnije o tim reakcijama koje se mogu javiti, ali ovdje sam samo navela, dakle, neke koje su u biti najčešće. Znači, traumatski događaj izaziva osjećaj gubitka autonomije, osjećaj kontrole nad životom, rušenje nekakvih centralnih vrijednosti, recimo povjerenje općenito, dakle, u svijetu, dobro, u druge ljude ili u same nas. Također izaziva osjećaj bespomoćnosti, straha za život, dakle, tjelesnu psihološku sigurnost, osjećaj beznađa, bespomoćnosti i sl. Zbog svega ovog, dakle, navedenog, ljudi u situaciji kada dožive traumatski događaj jednostavno nemaju osjećaj da imaju kapacitete koji bi im pomogli da se nose s tom traumom. Znači, uobičajeni mehanizmi suočavanja u ovim situacijama nisu primjenjivi. Kada govorimo o reakcijama koje se javljaju uz traumatski događaj, dakle, razlikujemo one koje se događaju odmah, tijekom događaja ili neposredno nakon, i one koje se događaju s odgodom ili traju neko dulje vrijeme. Prve reakcije su u biti akutne reakcije, znači koje se javljaju tijekom samog traumatskog događaja ili neposredno nakon. Dakle, usmjerene su na ublažavanje utjecaja traume i ono što se na nekoj fiziološkoj razini tada može dogoditi, zapravo da se pobudi simpatički živčani sustav koji onda uzrokuje navalu adrenalina i šalje mozgu poruku za uzbunu zapravo. Dakle, kao što sam rekla, znači, događa se tijekom neposredno nakon, a ono što ga karakterizira, odnosno najčešće neke akutne reakcije,
jesu promjene u pažnji, koncentraciji, emocijama, opažanju. Tu bih voljela spomenuti dakle, konstrikcijsku reakciju koja se odnosi na to da kada osoba shvati da je u nekoj situaciji potpuno nemoćna i da je bilo kakav oblik otpora uzaludan, jednostavno se u potpunosti preda. Znači cijeli naš sustav samoobrane koji inače funkcionira potpuno padne i osoba se potpuno odvaja i od situacije i od sebe. Znači ono što se u tom trenu događa jednostavno ne dolazi do svijesti. Posttraumatske stresne reakcije su one koje se javljaju nakon događaja, dakle mogu trajati nekoliko mjeseci nakon samog događaja. One se odnose na neke trajnije promjene u svim ovim gore navedenim znači aspektima, dakle kognicije i emocija. Isto tako je bitno naglasiti da je kod traumatiziranih ljudi da se ponekad osjeti odvojenost tih funkcija. Za primjer, recimo, osobe ponekad nemaju nikakvo sjećanje na traumatski događaj, znači to je u njihovoj kogniciji zapravo skroz potisnuto, ali ima intenzivnu emocionalnu reakciju na to. Hiperpobuđenost, dakle, odnosi se na stalno stanje uzbune. Osoba ima osjećaj kao da je opasnost cijelo vrijeme negdje tu, dakle kao da bi se svakog trena mogla vratiti. Zbog toga znaju biti razdražljive, iritabilne, mogu slabo spavati ili uopće ne mogu spavati, stalno se bude, imaju noćne more i slično. Intruzivne misli odnose se na misli koje se javljaju nakon što je opasnost prošla. Dakle, osoba ima nekakve misli, sjećanja i ponovno proživljava neki događaj kao da se on stalno zbio u sadašnjosti. Dakle, tu se radi zaista jako intenzivnim i lucidnim zapravo mislima, dakle, kao da se to sve u ovom trenu događa osobi. Ono što se često također vidi je zapravo izmjena ova dva perioda, dakle konstrikcije i intruzivnih misli, znači potpuna otupjelost i onda potpuna ta prepravljenost intruzivnim mislima. Posttraumatski stresni poremećaj je patološki oblik reakcije na traumatski događaj. Dijagnosticira se ukoliko simptomi traju dulje od mjesec dana. Razlikujemo dakle disocijativni, odgođeni i kompleksni posttraumatski stresni poremećaj, što mislim da je dosta bitno spomenuti. Dakle, kada govorimo o kaznenim djelima, pogotovo o rodno uvjetovanom nasilju i odnosno seksualnom nasilju u obitelji. Dakle, kompleksni PTSP se odnosi na traumu koja traje i koja se konstantno ponavlja kroz dulji period u životu. Dakle, može se raditi o traumatskim iskustvima različite prirode ili istim. To je nešto što je usko vezano uz nasilje u obitelji, gdje se u biti nasilno ugrožavajući ti neki događaji konstantno ponavljaju. Disocijativni posttraumatski stresni poremećaj uključuje, dakle, osim navedenih kriterija i disocijativne simptome, dakle, depersonalizaciju i derealizaciju. To je ovo što sam već bila spominjala, zapravo odvajanje kognicije od realnosti i od samih sebe. Kada govorimo dakle, o tim mogućim reakcijama, možemo ih nekako ovako podijeliti na tjelesne, kognitivne, emocionalne, psihološke i behavioralne reakcije. Znači, tjelesne reakcije mogu uključivati glavobolje, gubitak svijesti, ubrzano disanje ili ubrzano otkucaj srca, umor, teškoće općenito sa spavanjem, mučnina, nemir i slično. Kada govorimo o kognitivnim reakcijama, najčešće to asociramo upravo uz ove intruzivne misli koje sam spomenula, dakle, odnosno sjećanja na sami traumatski događaj. Treba još naglasiti dakle, kako se takve reakcije mogu javiti na neke najmanje podražaje iz okoline. Kognitivne reakcije uključuju teškoće sa održavanjem koncentracije i pažnje, kao i promijenjenu sliku o sebi i svijetu. Znači, javlja se u biti ta bazična nesigurnost u siguran svijet. To se događa osobito kada je u samu traumu uključen ljudski faktor, znači što kod počinjenja kaznenog djela je. Disocijacija, znači koju sam isto već također spomenula, znači isto jedna od bitnih kognitivnih reakcija, znači odvajanje od samog događaja i sebe. Behavioralne ili ponašajne reakcije mogu varirati, dakle od otuđenosti, odnosno povlačenja od drugih i osamljivanja do dezorganiziranog ponašanja ili agresivnog ponašanja. I također osobe mogu imati potrebu nositi se s tim učincima traume, zloupotrebljavajući alkohol ili druga opojna sredstva.
Emocionalne i psihološke reakcije sam neke već spomenula, dakle ono što je najčešća reakcija je strah, gubitak kontrole i autonomije, ljutnja, tuga, bespomoćnost, sram, krivnja, razdražljivost, uništeno samopoštovanje ili samopouzdanje. Javlja se također nekakva emocionalna hladnoća, strah od intimnosti ili seksualnosti, često nakon doživljenog seksualnog nasilja. Također jedna od najtežih posljedica je i suicidalnost, odnosno suicidalne misli, ideje i pokušaj ili izvršenje suicida. Također kada se dogodi jedno takvo traumatično iskustvo, recimo osobu netko pri povratku kući iznenada fizički napadne, nanese joj teške ozljede i opljačkaju recimo, dakle osoba u tom trenu se može osjećati ugrožena. Ali ono što se često javlja je da ljudi nakon takvih događaja pokušavaju racionalno sebi objasniti zašto su se oni ponijeli na način, znači zašto su oni imali nekakvu reakciju na taj događaj. Dakle, analizirajući biti svoja ponašanja u takvoj nekoj nenormalnoj situaciji, nažalost, žrtve često same sebe osuđuju. Zato se može javiti dakle, nekakva izbunjenost vezana uz same emocije i uz reakcije koje su imali. Upravo zbog takvih čestih predrasuda i nekakvih uvjerenja ljudi o tome kako bi žrtva trebala reagirati na nasilje ili na neko drugo kazneno djelo, znači ne samo od okoline, nego zapravo i od same žrtve. Sada ću biti reći nešto o tome koje jesu neke od dodatnih zapravo čestih reakcija na traumatično iskustvo koje su specifične baš za žrtve kaznenog djela, gdje ću se fokusirati zapravo na rodno uvjetovano nasilje. Dakle, istraživanja se jesu najčešće bavila upravo silovanjem i nasiljem u obitelji kada su govorili o traumatičnim iskustvima, ali evo prije nego što krenemo na neku statistiku, voljela bih postaviti dakle, nekoliko pitanja o tome što vi mislite koja je zapravo učestalost tih traumatskih reakcija kod žrtava. Evo, pa bih vam postavila prvo pitanje. Gdje me zapravo zanima što mislite o tome koji postotak žrtava silovanja, dakle u prvom tjednu nakon napada, zadovoljava uvjete za posttraumatski stresni poremećaj. Dakle, sad govorimo znači samo u prvom tjednu, odmah neposredno nakon silovanja. Ok, dakle u biti većina vas kaže oko 75%, 25% kaže oko 50% i vas 8%, dakle oko 25 ili oko 100%. Ok. Postavila bi odmah drugo pitanje, ono je zapravo jednako, isto se odnosi na žrtve silovanja, međutim pitanje se odnosi na period 3 mjeseca nakon silovanja, dakle koji postotak žrtava je zadovoljavalo uvjete za posttraumatski stresni poremećaj. Ok, dakle vas najviše, dakle vas 50% kaže oko 100%, 33% oko 70%, 17% oko 50% i najmanje zapravo nitko od vas nije odgovorio. Ok. Dakle, kada govorimo o prvom tjednu nakon napada, skoro 100% žrtava zadovoljava kriterije za posttraumatski stresni poremećaj. Dakle, tu je moguće da osoba i nije osvijestila zapravo, mislim, moguće da je još u toj fazi negiranja događaja, što je također dakle, je jedna od reakcija koja je odnosno koja je česta za traumatski događaj, ali zapravo njih skoro, u pravilu svaka osoba, odnosno svaka žrtva zadovoljava kriterije za posttraumatski stresni poremećaj, 50% zadovoljava kriterije za posttraumatski stresni poremećaj.
Kada govorimo o depresivnim simptomima, unutar prvog mjeseca, dakle oko 44%, kada govorimo o nekom duljem periodu, dakle oko 9% žrtava silovanja i 20% žrtava višestrukog silovanja zadovoljava kriterije za dijagnozu velike depresivne epizode. Općenito se kod žrtava kaznenih djela znači javljaju najčešće dakle, te traumatske reakcije straha od fizičke osobe ili od smrti, osjećaj bezvrijednosti, gubitka kontrole, kao što sam dakle već spomenula. Ono što su istraživanja pokazala, dakle kada su gledala posebno odvojeno odnosno kaznena djela, dakle za žrtve silovanja dakle oko 50%, 2% do 58% žrtava fizičkog napada i 18% do 28% žrtava razbojničke krađe. Ovo su neke zapravo reakcije koje su specifične i često se događaju žrtvama rodno uvjetovanog nasilja, osobito u partnerskim odnosima, znači nasilje u obitelji koje često uključuje i seksualno nasilje, odnosno i nasilje u obitelji uključuje seksualno i samo seksualno nasilje, većina je počinjena od strane bliskog partnera. Dakle, kronična bol je nešto što u biti za kroničnu bol je dokazano da sami emocionalni poremećaj mogu uzrokovati taj doživljaj kronične boli, dakle bez oštećenja nekog fizičkog tkiva. Ono što ju karakterizira je dakle intenzivna bol, patnja, naglašene promjene u raspoloženju i ponašanju, izbjegavajuće ponašanje, smanjena aktivnost, poremećaj spavanja, anksiozni simptomi, depresivni simptomi, različite neke kognitivne smetnje, suicidalne ideje, umor i slično. Najnovija istraživanja u biti pokazuju da je upravo ta kronična bol jedan od najčešćih simptoma u pacijenata sa posttraumatskim stresnim poremećajem, neovisno o prirodi traumatskog iskustva, znači radilo se o ratnim događanjima, prometnim nesrećama, nekim prirodnim katastrofama ili nekim kaznenim djelima. Također je spomenut ovaj problem bez imena ili nedefinirana depresija. Nju često u literaturi se veže za emocionalno, dugogodišnje emocionalno zlostavljanje u obitelji. Dakle, javlja se općenito kod produljenog zapravo traumatskog iskustva. I ono što ga karakterizira, dakle on uključuje konstantan taj osjećaj očaja, zbunjenosti, tuge i usamljenosti, gdje osobe koje govore o tom u biti ne mogu definirati zbog čega se tako osjećaju, jednostavno kroz jako dug period se osjećaju dosta intenzivne neugodne emocije. Ono što je bitno naglasiti, dakle kada govorimo koje se reakcije javlja kod pojedinaca i koliko dugo traju, znači kako se osoba nosi sa posljedicama traume, je da postoje neki univerzalni čimbenici, dakle koji olakšavaju ili otežavaju provedbu traume. Mislim da ovaj dio je izlaganja jako bitan u kontekstu kaznenih djela i tijekom predavanja ću se vratiti dakle, upravo na ovo, ali prije nego što kažem nešto više o tome, voljela bi od vas čuti zapravo što mislite, koje od ovih odrednica jesu specifične za kazneno djelo, odnosno koje utječu na oporavak žrtava od doživljenog kaznenog djela kao traumatskog iskustva. Dakle, možete više odgovora odgovoriti ako mislite da je više odgovora točno, a odnose se na dakle, osobine pojedinca, odnosno žrtva kaznenog djela, samu prirodu tog traumatskog događaja i ljudski faktor, dakle, uključuje li ljude ili ne. Ok, dakle, većina vas je odgovorilo da zapravo utječu osobine pojedinca, 83% vas kaže da, priroda traumatskog događaja 83% i 75% da je ljudski faktor isto čimbenik koji utječe na oporavak od kaznenog djela. Dakle, ono što je točno da zapravo sve ove glavne odrednice bilo kojeg, dakle, općenito traumatskog događaja jesu specifične za kaznena djela i sve utječu na oporavak, odnosno provedbu tog traumatskog iskustva. Dakle, osobine pojedinca
se u biti odnose na osobine kao što su prijašnja iskustva, recimo da se kazneno djelo ponavlja, dakle kao što to je najčešći slučaj nasilja u obitelji, ili da je osoba već prije u životu bila žrtva ili seksualnog nasilja ili nekog drugog kaznenog djela. Isto tako bi tu voljela spomenuti emocije koje se javljaju zapravo emocije koje se javljaju prema sebi nakon doživljenog kaznenog djela, znači žrtve se često srame, osjećaju krivnju zbog toga što se dogodilo. Isto tako često zbog toga zapravo jako teško pričaju i dijele što se dogodilo, kako se osjećaju vezano s to, a ponekad zapravo nikad, odnosno ili jako dugo vremena prođe ili nikad ne kažu nekome što se točno dogodilo jer se boje reakcije ili same negiraju zapravo što se dogodilo. Priroda traumatskog događaja odnosi se na to dakle, što se točno dogodilo, o kojem kaznenom djelu se radi, koliko dugo je trajalo, koliko je bilo uznemirujuće ili intenzivno, dakle je li se ponavljalo, je li se dogodilo samo jednom, ima li taj element nasilja okrutnosti, je li bilo ponižavajuće za žrtvu, je li njeno dostojanstvo zapravo dovedeno u pitanje i slično. Isto tako je bitno, ono što sam već spomenula, znači je li traumatsko iskustvo uključivalo smrt, dakle smrtni ishod, ili je život osobe bio ugrožen ili život bliske osobe. Ljudski faktor, dakle, odnosi se na to što je uzrok zapravo traumatskog događaja, znači je li neka trauma izazvana recimo prirodnim nepogodama, nasuprot recimo oružanom napadu, ratovima i slično. Dakle, kada govorimo o kaznenim djelima, tu je isto tako bitno, dakle, je li počinitelj bio netko koga već znamo, znači jesmo li imali nekakav odnos, neku emocionalnu povezanost i slično. Dakle, ono prvo pitanje koje možemo postaviti kad govorimo o individualnim čimbenicima je hoće li osoba uopće biti svjesna da se radi o traumi, dakle da je doživjela traumu. Znači, ono što nekako ljudi prvo vežu uz traumatično iskustvo, barem je nešto što se meni tako čini, zapravo jesu neke prirodne katastrofe, recimo neočekivana smrt bliske osobe ili djeteta, ratna iskustva, automobilske nesreće i slično. Dakle, kada osoba doživi recimo krađu ili neke prijetnje smrću, seksualno uznemiravanje ili slično, dakle mi znamo da je normalno da ima neke reakcije na taj traumatski događaj, međutim moguće da osoba u tom trenu nije uopće svjesna zapravo da to što se njoj dogodilo je trauma i onda nerijetko osuđuje zapravo samo sebi reakcije, jer imate neke reakcije za koje jednostavno nije, ili ih nije mogla kontrolirati, dakle ih jednostavno nije očekivala ili misle da nisu normalne i uobičajene. Dakle, uvijek je bitno tu naglasiti žrtvi da u biti sve reakcije jesu normalne. Dakle, sve reakcije na nenormalnu situaciju jesu normalne. Dakle, to je iskustvo ponavljam za koje ljudi u tom trenu nemaju jednostavno kapacitete da bi se nosili, dakle, emocionalno s njim i zato je normalno da reagiramo zapravo na način na koji je u tom trenu za nas najbolji obrambeni mehanizam. Dakle, vrsta i priroda i okolnosti samog kaznenog djela, dakle, isto uključuje, recimo, radi li se o kaznenim djelima iz mržnje, je li uključuje neke diskriminatorne motive, uključuje li nasilje, radi li se o spolnom nasilju, dakle, moguć napad na spolni integritet, ok, to je to, i ljudski faktor, dakle, kao što sam rekla, jedan faktor koji otežava prerađivanje traume, znači uloga počinitelja u životu žrtve. Dakle, promatrajući odnos počinitelja i žrtve, najčešći počinitelji, dakle, kad govorimo o nasilju u obitelji, seksualnom nasilju, znači jesu najčešće bračni, izvanbračni, bivši partneri i najčešće jesu izloženi, dakle, obitelji, žene, djeca i starije osobe. Dakle, kao što vidimo, u više od 80% slučajeva žene koje su silovane od strane muškarca koje poznaju i kome vjeruju, od čega 45% čine njihovi trenutni partneri. Kad govorimo o nasilju u obitelji, sama definicija da zapravo podrazumijeva da je počinitelj bliska osoba, znači odnosno član obitelji. Dakle, kod nasilja u obitelji, neovisno o tome o kojem obliku nasilja u obitelji govorimo, znači govorimo li o fizičkom, seksualnom, ekonomskom, emocionalnom, zapravo žrtve prvenstveno u tom odnosu provedu dugi niz godina. Osim toga, i nakon što izađu iz takvog odnosa, zapravo dulji period nakon osjećaju te strašne emocije, anksioznosti, straha, depresivne simptome i slično.
Ok, dakle, spomenuli smo kako je traumatično iskustvo teže, dakle, ukoliko su ljudi prouzročili traumu, time je i teže, dakle, ukoliko je ta osoba netko nama blizak, neko kome smo vjerovali, od koga inače tražimo podršku, za koga smo vezani i slično, dakle, i tada još više pada taj naš sustav vrijednosti i povjerenja u druge ljude. Neformalna podrška kao jako bitan čimbenik u samom oporavku od traume, dakle, ono što je razlika između traumatskih iskustva općenito je u tome koliko podrške, dakle, od naše socijalne okoline imamo. Znači, koliko nas članovi obitelji, prijatelji, partneri, kolege na poslu, znači, uopće pokušavaju razumjeti u toj situaciji i koliko razgovaraju sa žrtvama, dakle, kako bi im, mislim, sa žrtvama ili drugim ljudima koji su prošli kroz traumatsko iskustvo. Dakle, često u takvim situacijama ljudi imaju najbolje namjere, ali nažalost podrška koju pružaju žrtvama nije adekvatna. Dakle, ona može uključivati savjetovanje, smirivanje, nekakva očekivanja, dakle, od žrtve, predrasude koje imamo, kojih možda nismo ni svjesni, uvjeravanje, dakle, da će sve biti dobro, da će proći, da su i drugi prošli kroz to i slično. Dakle, ovo se odnosi na sva traumatična iskustva, znači ne samo na žrtvu kaznenih djela. Ono što može dodatno otežavati kada govorimo o žrtvama su upravo predrasude, dakle, koje imamo specifično za žrtvu, pogotovo žrtve rodno uvjetovanog nasilja. Dakle, nažalost, zbog toga ponekad se dogodi to da ljudi i same žrtve prebacuju odgovornost na sebe. Znači, odgovornost ne samo za traumu kroz koju je prošla, znači u smislu mogla se otići od te osobe ako si htjela, ako je bio nasilan prema tebi, nego i za ono što nakon toga osoba osjeća. Također, kada govorimo o žrtvama kaznenih djela, ne možemo isključiti neke društvene i socijalne čimbenike. Dakle, puno smo govorili o tim predrasudama, o mitovima koje ljudi imaju u žrtvama, znači osobito žrtvama nasilja u obitelji i žrtvama silovanja. Ono što se može dogoditi je internalizacija takvih mišljenja, znači gdje čujemo često na liniji da žrtve u biti same sebe okrivljavaju za to što se dogodilo. Dakle, da osjećaju sram, da osjećaju krivnju, znači sve je to nešto što otežava nošenje sa traumatičnim događajem. Dakle, ovdje možemo naravno opet se vratiti na tu neformalnu podršku o kojoj sam govorila, znači gdje i ljudi u okolini zapravo mogu imati taj kontraproduktivni zapravo utjecaj i na kraju krajeva ne olakšavaju zapravo oporavak, nego ga dodatno, nažalost, otežavaju. Kada govorimo, dakle, o kaznenim djelima, ono što je još otegotna zapravo okolnost je da kod nekih trauma, nekakva vanjska obilježja, recimo kod nekih prirodnih katastrofa, znači traumatični događaj se dogodi. Nakon toga osoba, dakle, ima neke određene psihološke reakcije, vrlo vjerojatno, i onda slijedi period nekakvog postavljanja svega na neku ravnu razinu. Znači, to treba uzeti u obzir, to da je malo vjerojatno da će osoba dakle, u nekim traumatskim situacijama ponovno u bliskoj budućnosti doživjeti taj isti traumatični događaj. Isto tako je malo vjerojatno da će ga osobe u okolini recimo podsjećati na taj događaj, ukoliko ona naravno ne želi razgovarati o tome. Međutim, kada govorimo o kaznenim djelima, dakle, ako je pokrenut neki kazneni postupak, moramo uzeti u obzir da tada i duže vrijeme nakon same traume osoba nastavlja nekako živjeti zapravo u toj priči. Znači, ispitivane od strane policije, sudaca, dakle možda nije izravno uključena u neke dijelove tog kaznenog postupka, ali zapravo to ipak je period koji traje, u kojem ona proživljava tu svoju traumu zapravo ponovno. I isto tako je moguće da, odnosno ne moguće, nego vrlo vjerojatno zapravo da je veći fokus njen na samog počinitelja, budući da je i on osoba koja je uključena u taj postupak. I zapravo onda se podsjeća na sve ono što se dogodilo. Upravo zato, dakle, je bitan zakonodavni okvir koji imamo i koji štiti, dakle, žrtve kaznenih djela od takvih posljedica. Dakle, nakon samog proživljenog traumatskog iskustva, žrtve mogu biti dodatno traumatizirane i od strane institucija, dakle,
ili ne znaju samo kome se obratiti, od koga tražiti neki pravni savjet, psihološku pomoć. Znači, ukoliko se osoba odluči prijaviti kazneno djelo policiji ili državnom odvjetništvu, znači cijeli taj postupak u tom trenu za nju može biti veliki izazov. Dakle, ono što može samo od sebe očekivati u tom trenu je da se nekako mora sabrati. Znači, isto tako je moguće dakle, da nema informacije ni o samom postupku, ni o institucijama kojima se može obratiti, ni o udrugama koje bi mogle pomoći. Znači, osjeća se biti izgubljeno u cijelom tom postupku i uz sve ovo što sam navela, dakle, a što jesu osjećaji zapravo koje ima, znači zbog samog traumatičnog iskustva, odnosno dolazi zapravo do retraumatizacije. Dakle, ono što je specifično za žrtve traumatskih djela je u biti sam taj zakonodavni okvir, znači cijeli postupak, kazneni ili prekršajni, nekakvi protokoli koji su propisani za institucije u slučaju recimo nasilja u obitelji ili seksualnog nasilja. Dakle, ono što možemo vidjeti kod žrtava u samom tom postupku je upravo ta retraumatizacija. Znači, sam način na koji su ljudi koji su u kontaktu sa žrtvom, koji rade u institucijama, dakle, ponašaju prema žrtvama, znači na koji način s njima razgovaraju, jesu li osjetljivi prema njima, na koji se način provode ta, dakle, ispitivanja, koja pitanja se postavljaju i slično. Ovdje bih voljela, dakle, naglasiti neke dobre stvari koje su propisane, dakle, zakonom, koje se provode, koje olakšavaju zapravo žrtvi kaznenog djela taj period nakon prijave, ukoliko se, dakle, odluči na nju. Dakle, propisani protokoli koje sam već spomenula, znači od strane policije, liječnika, sudaca, državnih odvjetnika i slično, ili centara za socijalnu skrb. Posebna procjena potreba je također nešto što svakako olakšava, znači budući da se uzimaju u obzir nekakve specifične karakteristike žrtve, dakle psihološko, emocionalno stanje, njene potrebe. Dakle, tu najčešće govorim upravo o tom ponovnom susretu sa počiniteljem. Znači, to je nešto što značajno može retraumatizirati žrtvu u takvim trenucima. Zato bih voljela spomenuti dakle, tu mogućnost recimo ispitivanja putem audio-video uređaja, mogućnost odvojenog ispitivanja, pažnja koja se posvećuje zapravo tome da se počinitelj i žrtva ne susretnu na sudu, odnosno da su odvojeni tijekom tog postupka. Isto tako je moguće dakle, ispitivanje žrtve od strane osobe istog spola i ukoliko se ispitivanje ponovo provede da ju ispituje ista osoba koja već je razgovarala s njom. Nekako bi tu naglasila da je u biti najbitnije da stručnjaci koji jesu u neposrednoj komunikaciji sa žrtvom imaju potrebne zapravo znanja o traumi, o mogućim reakcijama, o potrebama žrtve u tom trenu, znači naravno bitan je sam rad na komunikacijskim vještinama u samom razgovoru s njom. Dakle, ono što bi to primarno nekako bilo, dosta generalan opis, ali zapravo nekako neosuđivanje, znači nekako podržavajući otvoren stav, bez savjetovanja i slično. Ovdje sam također navela neka od prava žrtve koja su propisana zakonom, koja svakako dakle, olakšavaju taj period nakon prijave kaznenog djela i tijekom cijelog postupka zapravo. Dakle, to su prava na psihološku i drugu stručnu pomoć, na zaštitu od zastrašivanja i odmaze, dakle u slučaju da nakon samog traumatskog iskustva, kada osoba odluči to prijaviti institucijama, zapravo počinitelj još dodatno uznemirava i prijeti nakon te podnesene prijave. Dakle, tada osoba mogu tražiti nekakve mjere zaštite, dakle mjere opreza. Isto tako pravo na zaštitu dostojanstva tijekom ispitivanja, pravo da budu saslušani bez neopravdane odgode nakon podnošenja prijave i da se dana saslušanja provode samo u mjeri u kojoj je to nužno za potrebe kaznenog postupka. Dakle, upravo kako bi se izbjeglo to opetovano vraćanje na taj traumatski događaj. Isto tako jako bitno, dakle, pravo na pratnju osoba od povjerenja, što bi uključivalo dakle, neku osobu koja može biti zapravo sa žrtvom kroz cijeli postupak. Dakle, to također može bitno dakle, umanjiti simptome traume, a isto tako može olakšati protok nekih informacija, odnosno komunikaciju zapravo između institucija i između žrtve, zato što često jesu, kao što smo već rekli, u tom periodu, nažalost, žrtve i dezorganizirane i ne mogu zapravo adekvatno niti upijati sve te informacije, tako da je, može biti za nju korisno da je netko uz nju.
Isto tako pravo žrtve, dakle da se medicinski zahvati prema njoj poduzimaju u najmanjoj mjeri i samo ako su krajnje nužni za potrebe kaznenog postupka. Se ispričavam. Ono što još bih voljela tu spomenuti, dakle, jesu neka dodatna prava koja imaju žrtve seksualnog nasilja i trgovanja ljudima. To su pravo na opunomoćenika na teret proračunskih sredstava, pravo na razgovor sa savjetnikom na teret proračunskih sredstava, pravo uskratiti odgovor na pitanja koja nisu usko vezane, dakle, s kaznenim djelom, a odnose se na strogo osobni život žrtve. Evo, sada bih samo kratko u biti rekla nešto iz perspektive pružatelja podrške, zapravo Nacionalnom pozivnom centru za žrtve kaznenih djela i prekršaja, odnosno linije 116-006. Dakle, u nekom našem zapravo iskustvu sa traumom koja je uzrokovana upravo doživljajem nekog kaznenog djela. Znači, prema ovom prikazu, dakle, nekih najčešćih kaznenih djela koje mi imamo prema nekim našim statističkim podacima, dakle, ono što jesu najčešća kaznena djela zbog kojih nas pozivatelji zovu jesu upravo nasilje u obitelji, prijetnje, prevare, teške tjelesne ozljede, nametljivo ponašanje, seksualno nasilje, silovanje, dakle, isto tako ubojstvo, pokušaj ubojstva, razbojništvo i slično. Dakle, ono što možemo prepoznati, o čemu već jesam pričala, jesu neke karakteristike samog kaznenog djela koje odgovaraju upravo traumatskom iskustvu. Ono što bi ja voljela prikazati je na koji način ono što mi radimo može pomoći žrtvama u nošenju sa tim traumatskim iskustvom. Dakle, također ono što bi voljela naglasiti je kako nas osobe zovu neposredno, ponekad dakle neposredno nakon što se dogodilo neko kazneno djelo ili nakon što je osoba otišla na policiju to prijavila. Dakle, po tim ponekad doslovno mislim minutima ili satima zapravo nakon što se dogodilo kazneno djelo. Dakle, osim toga, znači, evo baš tijekom zapravo pripreme ovog predavanja sam imala, dakle, pozive nepozivateljice, neću previše ulaziti u detalje, ali u biti koja je doživjela seksualno nasilje, dakle, silovanje od strane člana obitelji koje se dogodilo kad je ona imala, kad je bila zapravo maloljetna i sada zove, ima oko 60 godina i kaže da je tek prije godinu dana zapravo uspjela shvatiti u potpunosti što se točno dogodilo. Dakle, iz toga možemo vidjeti da su potrebne često, dakle, godine i godine zapravo da prođu određen vremenski period da prođe zapravo kako bi osoba uopće osvijestila samoj sebi što se dogodilo i onda naravno nakon toga tek zapravo podijeliti to sa drugim ljudima, sa svojom okolinom, razgovarati o tome, potražiti pomoć, stručnu pomoć, dakle, je nešto što nije jednostavno. Dakle, ono što mi na liniji takvim pozivateljima, dakle, po svim drugim koji se nalaze u sličnoj situaciji, neovisno o tome kada su nas nazvali, kada su doživjeli neko traumatično iskustvo, dakle, što im možemo pružiti je u biti ono što spada pod naš djelokrug. Znači, to su ukratko pružanje informacija i emocionalna podrška. Dakle, kada govorimo o podršci osobi koja je preživjela neko traumatično iskustvo, nekakav fokus je češće na toj emocionalnoj podršci, znači baš kad govorimo o traumatskim simptomima. Međutim, ja ću se zaustaviti na emocionalnoj podršci, ali voljela bih isto tako naglasiti koliko je pružanje dakle, točnih i pravovremenih informacija bitno za osobu u tom trenutku. Znači, glavni cilj razgovora na liniji je nekakvo ublažavanje neugodnih intenzivnih emocija. Znači, nakon doživljenog iskustva, osoba se, kao što smo rekli, često osjeća dezorijentirano, zbunjeno, znači teško je usvajati neke nove informacije i možda se ne osjeća ugodno kad ima previše izbora, dakle kad ima previše izvora informacija, teško je donositi odluke zapravo u tom trenu. Znači, kad govorimo o tom emocijama, zapravo nesigurnosti i zbunjenosti, dakle strah od nepoznatog, zapravo samog sudskog procesa, znači što me čeka kada jednom se to dogodi, dakle, ono što je jako bitno u tom trenu i što je može jako olakšati je upravo pravno informiranje. Znači, kada im na liniji objasnimo što mogu očekivati od toga, kome se mogu obratiti, dakle, moguće da samo te informacije jako djeluju, zapravo imaju nekakav terapeutski učinak.
Što se tiče emocionalne podrške, prvenstveno trebamo razumjeti da mnogi ljudi koji su doživjeli neko kazneno djelo nemaju, nažalost, adekvatnu podršku iz svoje okoline. Ono što je naš nekakav glavni zadatak, znači neovisno o tome razgovaramo li s nekim ko pokazuje traumatske reakcije ili ne, je zapravo stvaranje nekakvog podržavajućeg prostora, znači bez osuđivanja, bez moraliziranja, savjetovanja, znači dajemo osobi do znanja da su njene reakcije normalne i da oporavak je moguć, dakle da smo mi tu za nju, da može s nama otvoreno razgovarati. I to je ono u biti što neovisno o tome u kojem trenu da se osoba zove, dakle bilo to u nekoj toj akutnoj fazi ili godinama nakon traume, zapravo je ono što nam može olakšati. I evo ja bih zapravo zaključila nekako s tim, znači da je oporavak nakon traumatičnog iskustva moguć, dakle često je postepeni spor, ali je moguć. Dakle, ono što prorada traume zapravo podrazumijeva nije negiranje događaja, dakle nije zaboravljanje onoga što se dogodilo, nego je uzimanje zapravo tog događaja, stavljanje njega u neku našu životnu priču kao dio te životne priče, ne kao nekakav centralni fokus našeg života, odnosno nešto zbog čega ne možemo funkcionirati na svakodnevnoj razini, dakle nije nešto što nas preplavio, nego jednostavno nešto na što gledamo kao na dio našeg života. Dakle, sve ovo što sam navela, znači neformalna podrška okolina, prijatelji, obitelj, kolege, dakle podrška od strane stručnjaka koji ljudi zatraže, psihološka pomoć, socijalna pomoć, komunikacija od strane institucija koje su uključene u postupak, dakle sam taj zakonodavni okvir, kazneni postupak, znači sve to jesu neki čimbenici koje moramo imati na umu, dakle i kao ljudi koji rade sa osobama koje su prošle kroz traumatično iskustvo, koje su prošle neki kazneni postupak, dakle ne samo kao stručnjake, nego i kao osobe koje možda ćemo našim prijateljima morati pružiti zapravo istu vrstu podrške, jer nažalost moramo biti svjesni da to jesu događaje koji ako jesu iznenadni i rijetki se mogu nažalost dogoditi svakome. Evo, to je to od mene. Ako imate nekakva pitanja, možete ih slobodno sad postaviti. Isto tako bih voljela čuti ako imate iskustvo u radu zapravo sa osobama koje su prošle nekakvo traumatsko iskustvo, ne nužno, dakle kazneno djelo, evo voljela bih čuti možda koje su to neke najčešće reakcije koje vi vidite u svome radu, koje vidite kod žrtava, koje vidite kod ljudi koji su prošle neko traumatsko iskustvo. Pa evo, ostavljam prostor za vas ako imate neko pitanje, neki komentar ili želite podijeliti s nama nešto. Evo Ivana, primali smo 2 pitanja, pa ako možeš odgovoriti. Prvo pitanje je koliko iz vašeg iskustva na liniji u postotku ljudi nakon kaznenog djela razvije neke traumatske reakcije? Hvala na pitanju. Dakle, kada govorimo o kaznenim djelima, znači općenito, čak kada govorimo samo o rodno uvjetovanom nasilju, znači nema puno istraživanja koja istražuju te traumatske reakcije. Dakle, ja sam u predavanju podijelila neke dobivene zapravo postotke. Dakle, međutim, ovisi dakle o kaznenom djelu, znači o kojem se kaznenom djelu radi, koliko je život bio ugrožen, dakle koliko je dugo trajalo, je li ima elementi nasilja, radi se o nekom fizičkom napadu, tko je bio počinitelj i slično. Dakle, ono što iz iskustva na liniji mogu reći je da se zapravo nekakve reakcije u pravilu jave. Znači, to mogu biti samo te akutne, mogu biti dakle te akutne neposredne reakcije, ne nužno posttraumatski stresni poremećaj za koji je vjerojatnije da ga žrtva neće razviti, ali nekakve reakcije zapravo se jave i to je upravo ta univerzalnost o kojoj sam govorila. Znači, dakle, ono što također na liniji često čujemo, što bi voljela isto spomenuti, da je jako bitno jesu ta očekivanja zapravo koja ona ima od sebe. Dakle, žrtva prvenstveno možda nije ni svjesna da to je traumatsko iskustvo, dakle onda ima nekako očekivanje o tome kako se trebalo u tom trenu ponašati, kako sad treba reagirati, kakve su reakcije nekako normalne. Isto tako možemo često čuti zapravo nekako racionaliziranje u smislu pa dobro sam sad prošla to, svima se to može dogoditi i drugi su prošli kroz to pa ću ja i slično, dakle, ali zapravo kroz neki dublji razgovor s njom
možemo vidjeti da ipak ima neke psihološke posljedice, samo možda nije svjesno da su to posljedice tog traumatičnog iskustva. Dakle, ne svi i većina na sreću neće razviti posttraumatski stresni poremećaj, ali dakle nekakve reakcije, osobito te akutne reakcije, psihološke, emocionalne reakcije, većina dakle žrtava doživljava. Hvala ti na odgovoru. Evo imamo još jedno pitanje, upravo vezano uz predrasude i očekivanja od žrtava. Na koji točan način oni mogu otežavati oporavak nakon traume? Da, dakle, očekivanje o tome što bi žrtva trebala osjećati, znači kako bi se trebala ponašati tijekom ili nakon kaznenog dijela, zapravo na jako puno načina otežava i utječe na oporavak i proradu traume. Znači, prvenstveno žrtva dobiva tu neku osuđujuću zapravo poruku od okoline, znači ukoliko se ne osjeća zapravo onako kako bi prema njima trebalo, ukoliko se ne ponaša kako ljudi oko nje misle da bi trebala, žrtva tada može osjećati zapravo krivnju i sram. Također, kao što sam spomenula, dakle, to je često nešto što ide prema unutra, dakle, što se internalizira, znači osoba sama internalizira ta mišljenja, znači onda sama počne propitkivati u biti svoju odgovornost u svemu tome, znači, što naravno je nešto što može biti jako destruktivno. Isto tako, dakle, nekakva podloga koja je bitna za proradu traumatičnog iskustva, dakle, je to da smo mi svjesni toga da naša reakcija je normalna, znači da je sam taj događaj nešto što je nenormalno, dakle, s čim jednostavno se većina ljudi zapravo ne bi u tom trenu mogla nositi, dakle, nema razvijene nekakve mehanizme za suočavanje s tim, dakle, prihvatiti zapravo da je u redu i da je normalno da određeni period nakon traumatičnog iskustva će možda biti jednostavno malo teže, dakle da nećemo biti dobro i da je to ok, da je to normalno, dakle ako dobivamo poruku iz okoline da je to sve već prošlo, da je prošlo već neki određeni period, da biste trebali već osjećati bolje, naravno da je nešto što, dakle ako dobivamo takvu poruku, nešto što dodatno onda otežava i proradu traume. Hvala ti, Ivana, na odgovoru. Evo, za sada nemamo novih pitanja ni u chatu, pa evo, ako netko žele podijeliti. Evo, ako ima još neko pitanje, može slobodno podijeliti ili kažem iskustva ako ima u radu sa ljudima koji jesu prolazili kroz traumatska iskustva. Evo, ako nema više neko pitanja, ja bih vam još jednom zahvalila na sudjelovanju. Ja se nadam da vam je predavanje bilo korisno i zanimljivo. Evo, na kraju vas samo pozvala da će se ovaj zapravo ciklus našeg predavanja dalje nastaviti, da i dalje držimo predavanja. Za nekih 2 tjedna će biti iduće predavanje od moje kolegice Ivane Lunke. I možete slobodno pratiti na našim stranicama, na online stranicama, na web stranici, na Facebook stranici, možete, biti će objavljen link na predavanje, tako da ćete se moći i prijaviti ako vas bude zanimalo. Evo, hvala još jednom, ja vas onda pozdravljam i želim vam ugodan ostatak dana. Doviđenja.